ćemo li upaliti svjetla za sve hrvatske ljude, za hrvatske heroje, vitezove, žrtve, za naše roditelje, za našu djecu, za našu iseljenu djecu koja će gledati ovo. Svjetlo je simbol života, uskrsnuća i nadanja. Hvala vam srce što ste došli i neka vas dragi Bog čuva. A sad ćemo malo pjevati zajedno. Knjigu piše, vitez rodan moga,
koncert i da zajedno pjevamo.